Toplo i sunčano subotnje jutro u Zagrebu zamijenilo je kišno, prohladno i vjetrovito poslijepodne. U tim ne baš ugodnim uvjetima sastali su se hrvatski dragovoljaci Lokomotiva. Kod posljednje plasirane momčadi lige nema iznenađenja u sastavu, a niti u sustavu. Ispred Šubarića su tri stopera, dok je prema naprijed najistureniji Karlo Perić. Glavni je sudac Zdenko Lovrić, kojem je ovo bila 24. utakmica u HT prvoj ligi. Glavna priča proteklih dana kod Lokomotive je bio odlazak prvog strijelca, Marka Dabre, s kojim je napunjena Vlagena Lokosa. Koliko će to pak utjecati na napadački učinak, vrijeme će pokazati. Nema zbog žutih kartona Kačavende. Četvorica su ispred vratara Nevistića, dok je u vršku napada Kulenović. Prije početka utakmice obitelji pokojnog Stjepana Spajića uručen je uramljeni dres s brojem 70, jer popularni Rođo par dana ranije napunio bi 70. rođendan. Marko, a na klupi su sa brojem 1 Marić Marija. Prvo uzbuđenje vidjeli smo u 5. minuti. Marić je opasno zaprijetio, Šubarić odmah na početku dobro reagira. U 7. minuti duga lopta za Frigana na drugoj strani. Nevistić je spreman. Odmah nakon toga Frigan puca glavom nakon ubačaja Majstorovića. Nevistić opet izlazi kao pobjednik. 10 minuta nakon toga, slobodan udarac za hrvatski dragovoljac izvodi Frigan. Lopta ide pored živog zida, izvrsno brani Nevistić. U 24. minuti duga lopta za Karla Perića činila se izgubljenom. Sve je imao pod kontrolom vratar Nevistić, koji se okliznuo, a to je iskoristio Karlo Perić za 1-0 vodstvo hrvatskog dragovoljca. Treći pogodak Perića u prvenstvu. 1-0 za ekipu hrvatskog dragovoljca, strijelac sa brojem 9, Karlo Perić. U 28. dobra akcija Lokomotive. Stojković daje loptu za Pivarića, koji šalje u 5 metara. Šubarić izvrsno reagira, a Smolčić čisti iz opasne zone gdje je bio Aliju. U 35. minuti udarac iz kuta za Lokomotivu. Mersina je sam na skoku, fantastično reagira Šubarić. U prvom poluvremenu na ulasku u 40. minutu još smo vidjeli pokušaj Alijua u vanjski dio mreže. Odmah na početku drugog poluvremena u 47. minuti uzbuđenje u 16 metara domaćih. Aliju je dva puta bio na udarcu. Prvi put je blokirana, a drugi udarac skrenut je u korner. U 52. Pivarić je ubacio, ali i upuca glavom, no opet je nesavladiv Šubarić. U 61. minuta. Frigan je u 16 metara Lokomotive. Lagan je posao za Nevistića. U 66. minuti duga lopta u 16 metara hrvatskog dragovoljca. Kulenović je prenio, a Pivarić je pospremio u mrežu. Lokomotiva slavi, ali uključuje se VAR soba i kaže da je Pivarić bio u zaleđu. U 75. minuta, korner je za Lokomotivu, Soldo je potpuno sam u skoku, no nova je sjajna obrana Šubarića. U
U 82. slobodan udarac za gostujuću momčad. Pivarić šalje loptu na drugu vratnicu. Marić najbolje skače i postiže pogodak za 1-1. Treći gol Marića ove sezone. I u sudačkoj nadoknadi u trećoj minuti Kulenović je bio u prilici donijeti sva tri boda Lokomotivi, ali obranio je Šubarić. Na kraju hrvatski dragovoljac Lokomotiva 1-1, niti u desetom međusobnom susretu hrvatski dragovoljac nije uspio svladati Lokomotivu. Znao sam da će biti teško. Uspjeli smo zabiti taj gol u prvom poluvremenu, iako smo imali još prigoda. Imali smo izuzetno raspoloženog golmana Šubarića. I na kraju možda je remi realan, iako naravno ti krivo kad vodiš 1-0 i na kraju dobiješ gol koji je sprečen. Gledajte, ne mogu reći svojim igračima apsolutno ništa, ne mogu im zamjeriti. Imali smo bezbrojnih šansi, polu šansi. Nismo je zrealizirali. Jedna greška, proklizavanje naših vratara. Se je desilo, zabili su na gol, ali svaka čast hrvatskom dragovoljcu na htjenju, na želji, na borbi. Oni su i dok su bili pod pritiskom, htjeli su se dizati gore, htjeli su zabiti taj drugi gol, htjeli su postići. Tako da u konačnici mislim da je bilo dobra utakmica u kojoj smo mi definitivno po mojem viđenju dominirali. Nismo zabili, to je tako, ne možete, ako ne zabijete gol više od protivnika, ne možete dobiti utakmicu.